Kanalizirana poruka Arhanđela Mikaela. Vrijeme nadahnuća i spuštanje Svetoga Duha. Obećao sam vam predati i treću poruku kojom vam najavljujem vrijeme koje nazivam nadahnuće. Kroz vrijeme nadahnuća dolazi do spuštanja Svetoga Duha na planetu Zemlju. Vrijeme trpljenja se polagano privodi kraju. Na kraju vremena trpljenja svi oni koji se trpili zbog Boga, zbog sebe i ljubavi dobijaju nagradu, odnosno primaju Svetoga Duha na sebe, koji će ih osloboditi svakog stresa, svake nepravde, svake prevare i laži, koji će im dati snagu i ljubav, samopouzdanje, vjeru i koji će ih očistiti od svih negativnih energija koje kruže planetom i oko planete. Dobit će energiju da izdrže još posljednje probijanje planete kroz obruče, jer planeta sad ubrzano prilazi bliže Suncu i menja svoj položaj, ulazeći samim tim u 4D, u novu realnost. Da bolje razjasnim i objasnim, Svetoga Duha neće moći svi da prime, ali će ga primiti oni najvjerniji, najiscrpljeniji, oni koji su prošli najveće boli, najiskreniji u ljubavi, koji su propatili zaradi Boga i Božjeg imena i radi sebe samih. To će biti njihov štit za proces koji dolazi, koji slijedi na planeti Zemlji. Oni koji su odbacili i posljednji poziv, to jest koji nisu primili pruženu ruku spasenja, neće primiti Svetoga Duha na njihovu veliku žalost. Ali će i oni također zajedno sa planetom doći do linije poravnanja gdje će im biti određeni daljni put. U svetim knjigama to mjesto se objašnjava kao čistilište, posljednji sud i tako dalje. To je zaista mjesto odakle više nema povratka unazad. Tko je što učinio, učinio je. Tko je prihvatio ruku Božjeg spasenja, bit će spašen. Tko nije, također će biti spašen. Ali svako po zasluzi, gdje odlazi na određeni nivo. Svetog Duha primate kao zaštitu. U isto vrijeme primate Svetoga Duha kao odgovor na vašu molbu, kao potvrdu, kao propusnicu za ulazak u realnost. Pritom, Sveti Duh nije mala stvar, već je to kruna za svakog pojedinačno. To je kruna slobode, kruna beskonačnosti. To je kruna uspjeha, ozdravljenja i preobraženja. Molim vas da sve ovo uzmete kao najozbiljnije što ste ikada doživjeli, čuli, vidjeli i vjerovali unutar treće dimenzije. Pozivam vas da se ozbiljno i kompletno predate Svetom Duhu koji će vas voditi. Sveto Trojstvo, koje se ovom prilikom također ujedinjuje, obavlja trenutno svoj posljednji zadatak. Također je i to dio Božjeg plana koji po završetku jedne dugovjekovne fizičko-duhovne epohe prelazi u novu realnost. Tama više ne može ništa da spriječi, ali je ipak još uvijek prisutna, jer su ovo njeni posljednji krikovi i oni će se boriti do samoga kraja. Naravno da više ne mogu da pobjede, ali su tu da vas i dalje ometaju. Drago mi je da vas vjera i dalje održava, što važi za vas i sve duše koje će primiti Svetoga Duha. Danas govorim ja, Sveti Arhanđel Mikael, ako ste primijetili, na poseban način, obraćajući se dušama koje će primiti i koje neće primiti Svetoga Duha. Ako ste primijetili, dogodila se podjela kako na fizičkom,
tako i na duhovnom planu, gdje su se pojedinci podijelili sami svojim slobodnom voljom i upravo iz te podjele dolazi do podjele i na ostalim nivoima. Žao mi je što najavljujem posljednji sud i što u tom sudu neke duše neće uspjeti dalje, a koje su ipak imale posljednju šansu ostati do onog nivoa dokle su dogurali, da tako kažem, gdje su sa mukom stigle i opet su tako lako pale i sada ih svrstavamo među one koji neće primiti Svetoga Duha. Moja uloga, kao i uloga svih mojih saradnika, je na neki način i teška u ovim trenucima, da vam saopćimo da je ovo naša posljednja riječ, posljednja prilika i da od ovog trenutka mnogi više neće imati ni šansu ni priliku u ovom fizičkom svijetu da to isprave ili nadoknade propušteno. Međutim, kao što smo obećali, i sretan sam zbog toga što mogu da najavim da poslije raspoređivanja po nivoima i dalje će kroz vječnost imati šansu da uče, nauče i izbore se. Razlika je u tome što je bilo jako puno lakše učiti u fizičkom svijetu i zato se sve vremenski odužilo svakoj duši. Kroz ovo učenje je bilo lakše uspjeti jer ste posjedovali vrijeme, dok ga u vječnosti više nema. Što znači da ako ste na fizičkom nivou posjedovali vrijeme i mogli reći da ćete se za 2, 3 ili par godina popeti na viši nivo, kroz vječnost nećete posjedovati to isto vrijeme i nećete moći znati kada možete dalje, jer sama riječ vječnost znači i beskonačnost i bezvrijeme, kao što znači da i vaše učenje postaje beskonačno. Zato vam je ova škola bila dana uz određeno vrijeme i tko je uspio da je završi, završio je i položio svoje ispite, a tko nije, ostaće da uči kroz vječnost i bez vrijeme. Sama realnost će trajati jako kratko. Kroz realnost ulazimo u ograničeno vrijeme, drugačije od fizičkog vremena. U toj realnosti, oni koji su uspjeli primiti Svetoga Duha će imati, mogu reći, savršen život. Još uvijek ne vječan, jer u vječnosti prelazimo malo kasnije, kada dođemo potpuno u 5D. Međutim, oni koji nisu primili Svetoga Duha i čekaju svoje raspoređivanje na nivoe, za njih se postepeno vrijeme briše. Znači, vi koji ste primili Svetoga Duha, za vas više opasnosti nema, ali posljednji ulazite na svoj nivo. Ostajete do samoga kraja da bi ispratili sve ostale duše. Zato će sve te duše, kao što sam nekada govorio, imati priliku da vide sve ono što čeka one duše koje su uspjele primiti Svetoga Duha, jer ćete vi njima biti primjer. Preciznije da vam objasnim, vi koji primite Svetoga Duha, vi ćete sijati, bit ćete bez bolesti i oni će sve to moći da vide, jer vi ćete već predstavljati petu dimenziju na neki način i kroz novu realnost biti ćete drugačiji od njih. Zato će oni u tom prostoru imati tu priliku da vas vide, vaš sjaj, tko ste uistinu, a vi ćete imati priliku da ih sve ispratite njihova nova staništa. Znači, to opet neće trajati puno, uostalom, već sam vam to ranije objašnjavao po pitanju mjeseca, sunca i drugih promjena na planeti i okolo nje. Sama realnost je opet drugačija, to je novo vrijeme, nova dimenzija, ali koja nije konačna, koja je privremena. Slikovito objašnjeno, nešto poput kao kad bi se sve duše sastale u istom hodniku jednog prijelepog hotela, ulazite u salon gdje se primaju gosti i svatko dobiva ključ od svoje sobe, s tim što je svaka soba drugačija.
Dakle, sve duše kad uđu u taj hotel će vidjeti tu raskoš i ljepotu, ali neće svi da dobiju to što vide, već odatle odlaze na druga mjesta. Tako da, kao što sam jednom ranije govorio, svatko će imati priliku da vidi 5D, to jest taj peti nivo pete dimenzije, dok neće svi moći da uđu u nju. Antikrist, on je tu, jasno je. Uskoro će se pojaviti pred svijetom i to će se odigrati više ilustrovano, ali će se odigrati i to. Od sada vam najavljujem da ulazim u taj period. Vidjet ćete sve posljednje znakove kraja koji su opisani kroz vaše vrijeme, kroz razna proročanstva, dok planeta ulazi u taj prostor na tu liniju ili vremensku zonu. Zato se ispušta sveti duh da bi se sve svete duše, duše u Bogu bile zaštićene u tom vremenu Antikrista od svega što se bude dešavalo na planeti. Sve što je prorečeno, sve će se dogoditi. Ne primate za ništa svetoga duha na sebe, već je sve sa razlogom. Kao što je u svetim knjigama opisano vrijeme Noe, kako je on bio zaštićen, tako ćete i vi također biti zaštićeni. Sveti duh je uvijek bio opisan kao zaštitnik vremena, kad se primalo nešto veliko za svako važno vrijeme na planeti. Sada i vi ulazite u posljednje vrijeme gdje on silazi. Sjetite se svega što smo ranije govorili. Sve je sada tu, sada počinje. Svi već imate i vidite znakove kroz puštanje energije, pratite ih i svi znakovi su točni. Jedino nitko od vas nije odredio točan trenutak koji vam najavljujem baš sada. Kada planeta uđe u taj prazan prostor, dolazi do prekida konekcije i veze između planete Zemlje i univerzuma. To će jako kratko trajati, otprilike 3 fizička dana koje odavno nazivate 3 dana tame. To ne treba shvatiti bukvalno kao fizičku tamu, da neće biti struje, već će to biti konačan prolazak cijele planete kroz tamu pred ulazak u svjetlost. Čovječanstvo će ostati bez ohrabrenja, u strahu i panici, bez pomoći univerzuma. Jedino ljudi koji su primili svetoga duha, ponavljam, biti će zaštićeni od toga i oni će to možda i sve to vidjeti, ali neće imati strah i bilo kakav doživljaj koji je sličan tome. Oni neće moći nikome pomoći, neće ni imati tu pomisao da to urade, jer im sveti duh neće dati tu pomisao ili da to vide očima drugih. Došao je kraj ovoga svijeta koji ste poznavali i tome se treba radovati. Mnogi koji treba da prime svetoga duha biti će u ovo vrijeme sklonjeni sa urbanih mjesta da bi ga mogli primiti na mirnim mjestima. Biti će sklonjeni, praćeni i zaštićeni, duša će ih voditi. One duše koje prime svetoga duha, ostali koji idu na niže nivoe neće više moći razumjeti. Već vas prepoznaju i vas će biti sve više i više. Ljutit će se na vas jer će htjeti za vama, ali vi ih više nećete moći povesti ni tim pomoći. Čak i oni nevjerni i griješni će na razne načine pokušati doći do vas. Vi možete njima pomagati do samoga kraja, da njihovim dušama bude lakše, jer to i jeste zadatak svih onih koji prime svetoga duha, ali morate biti svjesni da ih više ne možete povesti sa vama, ni na bilo koji viši nivo. Njihove duše će biti ljute, jer su vas do jučer poznavali na jedan drugi način, gledali vas njima ravnopravnima, u nekim slučajevima i nižim od njih samih, a od danas više ne mogu sa vama ili uz vas. Naravno, sve će se to događati nesvjesno i na nivou duša.
Oni će osjećati da se nešto događa, da su ostali niže, da su na neki način nastradali. Onda će vas moliti, preklinjati, a neki će čak i pokušavati da vam urade nešto loše, da bi ih vi primijetili. Ali kažem vam, više nikome nećete moći pomoći. Svi su bili na vrijeme upozoreni i obavješteni kroz vrijeme i vjekove, pa sve do danas, jer smo davali i ponavljali poruke preko naših kanala. Svatko je mogao da shvati i da zna što dolazi na samom kraju vremena. Biti će mnogo napada od tih duša i trebati će se ipak paziti. Već je napisano, rečeno, da će se u istoj kući naći jedan koji je primio Svetoga Duha, a drugi nije. Zar nije napisano u svetim knjigama da će se jedan uzeti, a drugi ostaviti? Biti će haosa kroz bračne zajednice gdje će jedan biti u duhu, a drugi ne. Doći će do velikih razdora između brata i sestre, majke i kćeri, oca i sina. Jedni bez Svetoga Duha će pokušati da unište druge. Na cijeloj planeti će vladati totalni haos. Vidjet će se velike promjene, a i osjetit će se i sve će se vidjeti očima duše, znati će se sve. Zato se ispušta zaštita Svetoga Duha i upozorenje svima da se pripreme ljudi na napade zbog podjele jednih od drugih. Iako zaštićeni nosioci Svetoga Duha neće biti ozlijeđeni, ali treba da budu spremni na razne napade i neprilike. Zato i ostavljam njima ovu poruku, da ne budu iznenađeni, već da znaju što ih čeka. Uglavnom, sve smo vam već rekli, mnogo vjekova ranije, unazad, da protumačite i sami. Na planetarnom nivou, biti će jako velike oluje, grmljevine, nevremena, vatre, požari, potresi, poplave, ubistva, samoubistva, umiranja i krađa, gladi i sve ono što se do sad doživljavali na planeti kao povremene, normalne pojave, sada će biti 10 puta više i jače i svuda po cijeloj planeti. Čak i rata će biti, koji mogu trajati po par dana, ali toliko siloviti i razorni sa velikim brojem žrtava. Prolazite svi, cijelo čovječanstvo, kroz posljednji ispit koji se privodi kraju. Nikoga nisam hteo da uplašim, ali priprema vas još jednom, ovom posljednjom porukom u ovom vremenu, da budete spremni na ono što dolazi kroz istinu koja vam već poznata kroz svete knjige i proročanstva, odavno najavljivana, a u koju upravo ulazite, jer istina je ta koja oslobađa. S ljubavlju, Sveti Arhanđel Mikael, kanal Tanja.